Djeco, naučimo dijelove našeg tijela, ali nećemo to raditi sami. Bobi i Bubu će nam pomoći. Bog Bobi, Bog Bubu. Počnimo. Ovo je naša glava. Ovo su naše ruke. Ovo su naši prsti. Ovo je naš trbuščić. Ovo su naše noge. Lako! Sada da vidimo što nam je na glavi. Gdje su ti oči? Tako je. Gdje ti je nos? Točno. Možeš li nam pokazati svoja usta? Tvoji zubi? A gdje ti je jezik? Pokaži mi svoje obraze. Sada da vidimo tvoju kosu. Gdje su ti uši? Sada ponovimo sve dijelove tijela. Glava, ruke, prsti, trbuščić, noge, oči, nos, usta, zubi, jezik, obrazi, kosa, uši. Odlično! Sada ste naučili dijelove tijela. Hvala Bobi! Hvala Bubu! Bog djeco!